Tijekom proteklog produženog vikenda u Puli je zabilježeno 3500 dolazaka, ostvareno je 13000 noćenja. Tradicionalno najbrojniji gosti bili su Nijemci, a slijede domaći gosti, Austrijanci i Poljaci. Još detalja o turističkim brojkama i očekivanjima za sezonu otkrila nam je direktorica turističke zajednice grada Pule, Sanja Cinkopan Korotaj. U proteklih 5 mjeseci na području Pule ostvareno je 92 tisuće noćenja, što je 34% više u odnosu na prošlu godinu, a 34% od ukupnog prometa rekordne 2019. godine. Naravno da nismo zadovoljni, ali s obzirom na cijelu situaciju to je bilo očekivano. Na jesen smo planirali drukčije, bilo sam mislila da će se biti procijepljeno više svih stanovnika Europe i da će to možda malo ranije krenuti, ali evo, tu smo di smo. Tako da sad brojke su polako krenule, mi u Puli imamo oko 3500 gostiju i vjerujem da će to sad svaki vikend rasti i pogotovo kada krenu školski praznici. Kad je riječ o najavama za nadolazeću sezonu, Cinkopan Korotaj ističe kako su prognoze optimistične. Ima dosta bookinga, ima i odjeva, kako, gdje u kojoj zemlji se što događa. Međutim, ono što je dobro za nas je da je Istra zelena, da su nas Nijemci stavili kao zelene. Evo sad je i Slovenija nas skinula sa crvene liste, znači da više se ne mora u karantenu, i Austrija i slično. I sa što više zemalja, ako stvarimo dobre međuodnose i da bude što jednostavniji dolazak i povratak kući, onda će rezultati biti dobri. Iznajmljivači moraju znati, dodaje Cinkopan Korotaj, da je neophodno pridržavati se epidemioloških mjera. Ja bih savjetovala svima koji još nisu da se prijave na stranici Safe Stay i da dođu pružiti naljepnicu, jer se to Hrvatska turistička zajednica to dosta promovira kao neki projekt i onda bi bilo dobro da svi imaju te naljepnice. S druge strane, ono što trebaju znati je da gosti, većina gostiju se trebaju koji nisu se cijepili testirati za povratak od sebe kući, da li PCR ili brzi antigen, a na našim web stranicama imaju svi koji vrše testiranje u Puli i svima se trebaju najaviti. Znači to je bitno da znaju da gosti odmah upitaju da li se trebaju testirati, kada idu kući i da onda dogovore testiranje za njih na vrijeme. Prošle godine Nijemci su ostvarili preko 300 tisuća noćenja, a ove će sezone prema najavama ponovno biti najbrojniji gosti. Prvi sljedeći su bili domaći sa 80 tisuća, znači to govori koliko su bitni i koliko nam je u stvari bitno da smo došli na zelenu listu kod njih, ali tu su naravno i ove zemlje koje su nam bliže kao što je Slovenija, Austrija, Sjeverna Italija, Poljaci, Česi su isto lani imali dobre brojke, Mađari i slično. Turistička zajednica Pula će tijekom ljeta gotovo sigurno organizirati promenadne koncerte na raznim lokacijama po gradu, a što se tiče velikih manifestacija, još uvijek se čekaju odluke stožera.